Dobrovoljski zavod za zapošljavanje, područna služba Dubrovnik, u suradnji sa svojim partnerima Dubrovačkim centrom za poduzetništvo, sa učilištem u Dubrovniku i regionalnom razvojnom agencijom Dunea, provodi projekt pod nazivom Razvoj pripravničkog programa kroz lokalno partnerstvo u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Projekt je namijenjen mladim, visokoobrazovanim i nezaposlenim osobama. Jedna od aktivnosti u projektu je radionica o pisanju projekata za provedbu koje je zadužena agencija Dunea. Kroz određenu radionicu sudionici su zapravo stekli znanja i vještine same pripreme projekta. Dakle, upoznati su sa svim dijelovima aplikacijskog paketa, od logičke matrice, zatim aplikacijskog obrasca te proračuna projekta. Također, predstavljene su i sve aktualne mogućnosti kod pripreme projekta, bilo da je riječ o nekakvim trenutno otvorenim natječajima ili najavama natječaja kroz neke EU programe. Instrument predpristupne pomoći, koju još nazivamo skraćeno IPA, u biti je sredstvo, način dobivanja bespovratne potpore, odnosno fondovi koji su nam trenutno na raspolaganju od strane Europske unije. Današnja radionica pod nazivom Priprema projekata za financiranje iz IPA fondova bila je namijenjena upravo mladim nezaposlenim ljudima kako bi im se otvorila mogućnost, odnosno prikazala mogućnost upravo ovog upravljanja projektnim ciklusom te mogućnosti financiranja iz IPA fondova. Trenutno smo kao zemlja kandidat upravo u ovom predpristupnom periodu. Sva sredstva iz EU fondova namijenjena su nam upravo iz ovog IPA fonda. Zaposlila sam već jedno malo više pola godine. Imam visoko stručno obrazovanje i u sklopu projekta koje je raspisala Zavod za zapošljavanje poslali su nas na razne edukacije i seminare. Jedan od tih je i seminar o pisanju projekata za apliciranje za IPA fondove Europske unije. Danas smo konkretno radili logičke matrice, odlične su predavanja. Očekujem da će imati puno koristi od toga u svakom slučaju. Radionica traje 4 dana gdje ćemo proći sve, znači svaki korak kako kvalitetno i dobro napisati projekt da bi naravno prošao komisiju. Svaki taj korak je detaljno razrađen od recimo od svrhe projekta, ciljeva, općih nekakvih rezultata, aktivnosti i naravno budžeta. Kada postoji velike mogućnosti zapravo financiranja različitih potreba iz EU fondova, sigurno da je bitno da mladi visoko obrazovani ljudi budu upućeni u ovu metodologiju te da im se na taj način otvore mogućnosti za pripremu i kasnije implementaciju projekata financiranih od strane Europske unije.